Srdačno pozdravljam, hvala na odazivu. Kao što ste i pročitali, tema tiskovne konferencije je protokol i dužnosnici. Iako je trebalo bi zapravo biti u jednini dužnosnik, ovdje naravno mislim na predsjednika Milanovića i na njegov odnos prema ključnim datumima u hrvatskoj povijesti i naravno kršenju i zakona direktno. Ovdje imamo jedan presedan i to je jedan ozbiljan presedan. Nigdje u svjetskoj praksi, svjetskoj političkoj praksi ne postoji situacija, barem evo, meni je možda promakla, da predsjednik jedne suverene nezavisne države kao što je Hrvatska ignorira najvažnije datume vezane uz prošlost, nedaleku povijest te države, a to upravo radi Zoran Milanović. To je jednostavno nečuveno, ali ja bih ipak ovdje volio da se cijela ta priča malo digne na jednu malo višu razinu, odnosno se o tome govori na pravi način. Dakle, ako bi htjeli danas opisati ponašanje Zorana Milanovića, morali bi se koristiti vokabularom koji se on koristi. Ne postoji drugi način da se dočara običnom, malom hrvatskom čovjeku, glasaču, Hrvatici, Hrvati, Hrvatu, što to radi Zoran Milanović. Ali ovo je samo nastavak jedne politike, jedne katastrofalne politike, koja ne samo da udara u temelje hrvatske države, nego i na jedan neviđen način sramoti našu državu u Europskoj uniji, ali naravno i svugdje u svijetu. Ja ovdje moram još malo kratko proširiti. Ovdje ću prozvati direktno i svoje kolege. Dakle, konkretno, MOST, stranka koja znamo da je iznimno slizana sa predsjednikom Milanovićem, također je na isti način i sličan način ignorira ključne datume kao što je, znači, to bilo jučer. Ovdje ću se osvrnuti na Damira Vlajčevića, to je čovjek koji vodi ured za protokol predsjednika države. Što ta čovjek radi? Zašto on dobija plaću? Ako on nije uspio upozoriti predsjednika države, znači kod koga je zaposlen, da taj datum treba obilježiti. S tim da ovdje moram naglasiti, radi se o jednom sustavnoj detuđmanizaciji koju provodi Zoran Milanović. Bez obzira što će njega, njegov potrčko, Raspudić, nazivati novim Tuđmanom, moramo znati da je Zoran Milanović uklonio sa Pantovčaka sve biste hrvatskih političara kroz povijest. I Starčevića, i Radića, ali i predsjednika Tuđmana. Dakle, on je stavio u isti koš druga Tita, kojeg sad svi znamo da je on njegov poklonik, a s druge strane je izjednačio, ponovit ću da stavio u isti koš, Radića, Marulića, Starčevića i naravno predsjednika Tuđmana, što je nečuveno. I možda na posljedku da zaključim, govorio je jučer o derneku vladajuće većine. Očito Zoranu Milanoviću odgovaraju derneci u Slovenskoj, gdje se u vrijeme korone tajno ždere, loče i druži sa sumnjivim tipovima, a s druge strane kada se na jedan dostojan način, kada možemo biti ponosni kao država da na takav način uopće možemo obilježiti dan državnosti, to da obilježava, on tu ne nazoči. Dakle, Zoran Milanović kada bira Hrvatsko narodno kazalište i Dan državnosti i slovensku i opskurne tipove, on je izabrao opskurne tipove i Slovensku ulicu. Evo, hvala lijepo. Što kažete praktički na večerašnji stav predsjednika, da je praktički Dan državnosti 30. svibnja, kako je stranački praznik, kako to kaže privatna prčija i sve ostalo, što u ostalim slušamo zadnje 3 godine od kako je praznik vraćen zapravo na taj dan. Zoran Milanović je prije nekoliko dana bio u mom Šibeniku na danu Šibensko-kninske županije. 17. svibnja. Doduše je slavio se par dana kasnije. Taj datum je također odrenila skupština Šibensko-kninske županije koja je u to vrijeme imala HDZ-ovu većinu. To mu nije problem. Dakle, ja ne vidim. Dakle, njemu je jedini cilj detuđmanizacija. Jedini mu je cilj da kao vođa ove nedosljedne oporbe, koja je izmiksana od lijeva do desna, da našteti trenutnoj vladajućoj većini kojoj ja pripadam.